13. januara dijagnostifikovan je tumor na kičmi. Od tada se život četvoročlane porodice mijenja iz korijena. Za Dejanovo liječenje i operaciju u Cirihu potrebno je 50.000 franaka. Svi možemo pomoći pozivom na humanitarni broj 1457 ili uplatom novca na žiroračun. Dejan je rođen kao zdravo dijete. Zimski raspust i praznični dani u januaru pretvorili su se u košmar, a odbojkaško igralište zamijenila su invalidska kolica. Dejanu je dijagnostifikovan tumor kičme. Bio sam malo uplašen, nisam ni znao ni šta je u pitanju tu, dok nisam više malo informacija tražio na internetu i od doktora i slušao. Sada znam da moram to pobijediti, moram jednostavno da idem dalje. U šoku. Još uvijek, evo već 6 mjeseci je prošlo, još uvijek ne mogu da vjerujem da se može jednom dječaku ovako nešto da desi. Umjesto u školskoj klupi, uzoran i odličan učenik dane je provodio po bolnicama u Banja Luci i Beogradu na zračenjima. Troškovi liječenja su ogromni. Samo za lijek Temadol svakog mjeseca potrebno je izdvojiti 927 maraka. Dejanovi roditelji nemaju novca za liječenje i operaciju u Cirihu. Oko 50.000 franaka bi otprilike izašlo to liječenje. Tako da mi zaista planiramo da odemo, da čisto, eto, da pokušamo dijete da izličimo. Sve bude i prođe, proći će i ovo, a vjerujem da će mi ljudi dobre volje pomoći, ističe Dejan. Najveća želja je jednostavno da pobjedim ovu bolest, da stanem na noge i idem ponovo sa svojim drugom u školu. Da bi se ispunila najveća Dejanova želja, neophodna je pomoć humanih ljudi. Ja molim ljude dobre volje da pomognu ovaj humanitarni bol kako bi pobjedila ovu bolest i moje dijete ozdravilo. Da se izborimo s tim. Novac za Dejanovo liječenje možete uplatiti na žiro račun Unicredit banci ili pozovite humanitarni broj 1457.